Pozdrav, ja sam Nev inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti BMW 116D iz 2011. godine sa 205 tisuća kilometara pređenih. Vozilo je u odličnom stanju, ima nekakva sitna mala oštećenja što sam označio na hotspotovima, ali ništa strašno. Također od opreme bi vam izdvojio prednje svjetlo za maglu. Ovdje imate kameru za praćenje znakova. Također vozilo inače dolazi na ljetnom isetu, također 19-ovo aluminijski felgi. Vozilo je Sportline paket. Također imate stražnje parkirne senzore. Evo da vam pokažem kepek. Uredan, stvarno i čist. Stražnja sjedala su preklopna, što ću vam i pokazati. Također i desni dio imate na hotspotu. Naravno, može se preklopiti i dosta veliki gepek se dobije. Vozilo smo bili ispitali uređajem za mjerenje vlaka. I sve u redu, do 150 mikrona je, znači sve je tvornički vlak. Znači nema nikakvih odstupanja. Također smo ga i testirali dijagnostičkim uređajem, ne pokazuje nam nikakve greške. Sve je idealno, odlično, također je gospodin i zamijenio lanac, napravio uredno servis. Bude vam pokazao, stvarno vozilo odlično pali i radi. Također sve je stvarno u jako lijepom stanju. Evo, budem vam i upalio vozilo. Također je i keyless, znači ne treba vam ključ, može vam biti i u džepu. Također i na gumb se. Također na gumb se pali, evo ga, stvarno odlično i pali i radi, sve predivno. Od unutarnje opreme bi vam izdvojio GPS navigaciju, također imate i meni sa svim ostalim multimedijom, radijom, telefonom i slične stvari. Također imate i grijanje sjedala, suvozačevo i vozačevo. Imate dvozonsku automatsku klimu koja odlično hladi. Također ovdje imate i gumb ako ne želite da vam se vozilo stalno gasi i pali jer je start stop sistem. Također ovdje su vam automatski brisači, tako da ne trebate brinuti kad vam je kiša za brzinu pa mijenjati, sam će vam mijenjati, prilagođavati brzinu koja je potrebna da bi vam obrisao prednje staklo. Imate sva četiri podizača, također modove vožnje. Ovdje su vam ispremište, imate također naslon za ruku i slično. Također vam se i prednji, zapravo unutarnji retrovizor sam zatamni, ako vam auto dolazi s jakim svjetlima i za vas. I vozilo će biti već danas objavljeno na Neostar platformi i nadam se da se vidimo što prije na probnoj vožnji. Pozdrav!